Planinski turistički centar Zlatibor prostire se u dužini od 30 i širini od 15 km na 300 kvadratnih kilometara u jugozapadnoj Srbiji između reka Đetine, Uvca, Rzava i Sušice. Zlatibor je blago zatalasana planinska visoravan u jugozapadnoj Srbiji, prosečne nadmorske visine 1000 metara i oivičena visovima obraslim raznovrsnom vegetacijom, naročito zlatnim borovima, smrekama i jelama i planinskim vrhovima Tornik, Čigota, Viogor. A njene nepregledne mirisne i bujne livade i polja narcisa ispresecali su mnogi potoci i rečice. Od Beograda je udaljen 230 km, a od Novog Sada 300, koliko ima i do Jadranskog mora. Zahvaljujući specifičnoj klimi i karakterističnim vazdušnim strujanjima, kontinentalnim i mediteranskim, ovaj prostor se smatra vazdušnom banjom i od davnina je poznat kao planina za odmor, oporavak i lečenje. Čudotvorna klima Zlatibora idealna je za pripremu sportista, boravak dece i starijih osoba i poboljšavanje opšteg fizičkog stanja čoveka. Ovaj planinski centar je aktuelan tokom cele godine i gostima pruža idealne uslove za boravak kao i različite sadržaje. Zlatibor, iako je sinonim za odmor na planini, ima i svoje more. Zlatiborsko jezero je veštačko jezero napravljeno za potrebe turizma u naselju Kraljeve Vode, a koje su meštani prozvali Zlatiborsko more. Svi oni koji su posetili ovo jezero imali su priliku da uživaju u vodi potoka Obudovice, od kojeg je i napravljena ova veštačka hidroakumulacija. Zlatiborsko more aktuelno je tokom cele godine zbog svoje višestruke uloge. Tokom leta turisti ovde mogu da se sunčaju ili voze pedalinu, ali ni zimi ova lokacija nije pusta. Voda u jezeru se zaledi, napravi se klizalište koje meštani i turisti rado posećuju. Okolina jezera je uređena, pa je idealno za odmor turista i njihovo potpuno uživanje uz sve pogodnosti. Svome Zlatiborcu, akademiku i tvorcu moderne hidrotehnike u Srbiji, Miladinu Pećinaru, projektantu veštačkog jezera na Kraljevoj Vodi, zahvalni narod Zlatibora odužio se spomen bistom postavljenom pored Kraljeve česme. Na Kraljevom trgu 2008. godine podignut je grandiozan spomenik generalu Krsti Smiljaniću, proslavljenom vojskovođi iz Prvog svjetskog rata, velikom borcu za oslobođenje i ujedinjenje svih južnih Slovena, poreklom iz zlatiborskog sela Ljubiš. Tokom čitave srpske istorije, sveštena lica imala su značajnu ulogu u očuvanju duha svetosavlja. Jedan od takvih sigurno je bio i protojerej Stavrofor Radoslav Simić. Ostavljajući za sobom uvek trajna i dobrostiva dela, Prota nije zaboravio i svoj kraj. Na Oku je podigao spomen česmu ratnicima, palim u ratovima od 1912. do 1918. Za početak organizovanog razvoja turizma uzima se 1893. godina i posjeta kralja Aleksandra Obrenovića. Naime, u protokolu kraljeve zvanične posjete Užicu planiran je poljski ručak, kraj izvora Kulaševac na Zlatiboru. Mnogi zapisi potvrđuju da je to po svemu bio izuzetan događaj, a kralju je bio priređen doček koji se dugo pamti. U ime Zlatiboraca predsjednik Čajetinske opštine Petar Mićić održava zdravicu i zamoli vladara da dopusti da se voda Kulaševac od tada zove Kraljeva voda, te da taj nepresušni izvor bude večiti spomen dolaska Kraljevog na Zlatibor. Tako Kulaševac dobi novo ime, a već sljedeće godine podignuta je česma na čijoj ploči beše uklesano kralj Aleksandar I 20. avgusta 1893. Bio je to prvi zidani objekat na ovom delu Zlatibora. Dvadeset 26 kilometara od turističkog centra Zlatibor u selu Sirogojno, na lokaciju od 5 hektara pored crkve Svetog Petra i Pavla, jedini je muzej na otvorenom u Srbiji Staro selo. Radovi na formiranju ovog muzeja počeli su 1979. godine. Prevučene su iz svih delova Zlatibora stare brvnare, kako bi se ovde predstavile i čuvale. Muzej čine dve celine. Prva je skup kuća koje su sačuvale svoj prvobitni izgled i namenu i one sačinjavaju stalnu muzejsku postavku formiranu u dve zlatiborske okućnice koje su svedočanstvo kulture stanovanja u zlatiborskom kraju u 19. veku i početkom 20. Drugu grupu čine kuće koje su sačuvale svoj prvobitni izgled, ali im je namena promenjena. Adaptirane su i prilagođene turističkim potrebama. To su dvorana, prodavnica suvenira, krčma, apartmanske zgrade. Crkva Svetog Petra i Pavla sagrađena je 1764. godine. Ktitor crkve je Gregorije Smiljanić, rodonačelnik poznate svešteničke loze Smiljanića, koja je izrodila 16 generacija sveštenika. Crkva danas čini sastavni deo muzeja na otvorenom. Tradicija u selima ovog kraja je izrada odevnih predmeta, koji se rade ručno, od vune i izvoze se u zemlje zapadne i istočne Evrope. Biljni svet Zlatibora je izuzetno raznovrstan i predstavlja sastavni deo turističke ponude. Prostrani šumski kompleksi omogućavaju izletničko-rekreativna turistička kretanja, značajnu estetsku ulogu i veliki lečilišni značaj. Karakterističan zlatiborski pejzaž predstavljaju prostrani travnati pašnjaci, takozvane suvati, koji su ponegde ukrašeni borovom šumom. Zbog umerene klime i izuzetno prijetnog ambijenta, Zlatibor je od davnina poznat kao planina pogodna za odmor, oporavak i lečenje. Zlatibor danas ima stručnjake i opremu koji ga čine izuzetno pogodnim za pružanje usluga u zdravstvenom turizmu. Čigota je specijalizovana ustanova koja se bavi lečenjem bolesti štitaste žlezde i bolesti metabolizma. Pored medicinskog ima i hotelski deo gde se smeštaju gosti koji žele da boravkom u Čigoti odmarajući se povrate ravnotežu duha i tela. Kao i većina pijaca, pijaca na Zlatiboru puno je raznih namirnica, ali razlika je u tome što na ovoj pijaci možete pronaći prave domaće proizvode iz planinskih krajeva koji bude čula i zovu na uživanje. Retko koji turista koji dođe na Zlatibor ne obiđe pijacu. Mirisi vas prosto mame i morate da prošetate između tezgi koje su bogate domaćim sirom, kajmakom, pršutom i raznim vrstama domaćeg džema i slatka. Osim što turisti vole da isprobaju nove kulinarske ukuse sa Zlatiborske pijace, rado istražuju na pijaci kako bi kupili neki suvenir. Selo Mačkat je udaljeno 16 km od centra Zlatibora i oduvek je bilo mesto u koje su svraćali putnici namernici zbog dobre hrane u nadaleko čuvenim kafanama. U selu živi oko 800 stanovnika, koji se uglavnom bave poljoprivrednom i proizvodnjom suvomesnatih proizvoda. Pršuta ovde proizvedena vrhunskog je kvaliteta i postala je prepoznatljiv simbol Zlatiborskog kraja. Mačkat je poznat i po proizvodnji jagnjećeg i prasećeg pečenja. Svake zime u januaru održava se manifestacija Pršutijada, koju posjeti preko 10.000 gostiju. Otvoreni su i degustacioni centri. Tako u domaćinstvu u Mačkatu gosti mogu da probaju tradicionalne suvomesnate proizvode, a u rožanstvu mlečne proizvode. I osim degustacije i eventualne kupovine, mogu da se upoznaju sa kompletnim procesom njihove proizvodnje. Autokamp Zlatibor. Smeštan je pored magistralnog puta Beograd-Crnogorsko primorje, na 500 metara od centra turističkog naselja Zlatibor. Sastoji se od 50 kamp jedinica i više lokacija za šatore u izuzetno očuvanom prirodnom okruženju površine 1,5 hektar. Zadovoljava standarde sa 3 zvezdice. Kamp posjeduje zajedničku prostoriju za boravak gostiju, recepciju, kuhinju sa pratećom opremom, prostor za pranje veša i održavanje higijene, unutrašnje i spoljašnje tuš kabine, letnjikovac, prostor za odlaganje smeća, uređaj za pražnjenje otpadnih voda, kao i prostor za pranje vozila. U kampu je dostupan telefonski priključak i bežični internet. Svaka parcela ima priključke za vodu i struju, a obezbeđen je i dovoljan broj parking mesta. U centru turističkog naselja Zlatibor nalaze se i atraktivni Dino park i Avantura park, oaze zabave i adrenalina. Najveći na Balkanu, Avantura park prostire se na površini od 4 hektara i obuhvata 6 nivoa koji zahtevaju različite stepene spremnosti avanturista i prilagođeni su različitim uzrastima. U Dino Avantura parku sebe pronalaze avanturisti, porodice, prijatelji, sportisti, rekreativci, oni koji žele da se napune pozitivnom energijom i oni koji uživaju u prirodi, sportu i zabavi. U parku vas očekuju licencirani instruktori koji će vam pomoći oko uputstava sa opremom, poligonom i upoznavanjem samog parka. Ono po čemu je poznat i u čemu većina gostiju najviše uživa su šetnje Zlatiborom. Mnogobrojne staze i puteljci preko livada i kroz šumarke pogodni su za šetnje različitog intenziteta. U samom turističkom centru postoje uslovi za kružne šetnje za porodice sa bebama i decom u kolicima. Najčuvenija uređena šetačka staza svakako je ona koja vodi iz centra do spomenika i ona predstavlja omiljeno šetalište gostiju. Najviši vrh planine Zlatibor je Tornik, 1496 metara. Svega 9 km od centralnog Zlatiborskog platoa nalaze se modern ski centar Tornik, u kome se pružaju staze duge od 1110 do 1490 metara. Obnovljene i proširene staze opslužuje najmodernija šestosedna žičara i ski liftovi. Za turiste koji vole pešačenje, šetnja do Tornika je idealna. Potrebno je malo više hrabrosti i dobra fizička sprema, ali svaki korak uloženog truda višestruko će vam se vratiti lepotom prizora koji će pući pred vama kada se nađete na vrhu. Za uspon prema vrhu može se koristiti i žičara, koja pored zimske ima i letnju sezonu, kada se koristi radi panoramskog razgledanja okoline. Stopića pećina se nalazi na severoistočnoj strani planine Zlatibor, između sela Rožanstva i Trnave. Udaljena je od turističkog centra Zlatibora svega 19 km. Stopića pećina je rečna pećina kroz koju protiče Trnavski potok. Pećina ima impresivni ulazni otvor s desne strane preko Prištavice. Ulaz se nalazi na 711 metara nadmorske visine. Širok je 35 i visok 18 metara. Krečnjački sloj u pećini datira iz perioda Trijasa i debeo je preko 100 metara. Pećina je dobila ime po zaseoku Stopići, koji pripada selu Rožanstvu. Prve pisane podatke o Stopića pećini ostavio je Radosav Vasović 1901. godine u zapisniku Srpskog geološkog društva, a prva speleološka istraživanja obavio je naš veliki istraživač i tvorac naučne speleologije Jovan Cvijić 1909. i 1913. godine. Stopića pećinu čine 5 celina, Svetla dvorana, Tamna dvorana, Velika sala sa kadama, Kanal sa kadama i Rečni kanal. Iako nije naročito bogata pećinskim ukrasima, ima veoma zanimljive bigrene kade, koje se svojom veličinom i dubinom, neke i do 7 metara, izdvajaju od drugih u Srbiji. Bigrene kade svojom specifičnošću predstavljaju zaštitni znak pećine. Nastale su taloženjem krečnjaka. To su udubljenja oivičena kamenim zidovima, odnosno vijugavim, rumenkastim bigrenim naborima. U njima se nakuplja voda koja se kaskadno preliva iz kada. Svakako, jedna od najatraktivnijih hidroloških vrednosti Zlatibora je Gostiljski vodopad. Nalazi se u selu Gostilje, na 25 km od centra Zlatibora. Na Gostiljskoj reci, ispred ušća u reku Katušnicu, voda se obrušava sa 20 metara visoke krečnjačke litice, formirajući tako jedinstven vodopad. Nizvodno od vodopada potok radi veći broj manjih vodopada i slapova, sve do ušća u reku Katušnicu. Prerast kod Dobroselice je jedini takav geomorfološki objekat u zapadnoj Srbiji i nalazi se na listi nacionalnog geonasleđa. Po svojim dimenzijama spada među 6 najvećih prirodnih kamenih mostova u našoj zemlji. Predstavlja prirodnu retkost od izuzetnog značaja za nauku, ali i za turizam na Zlatiboru. Pećinski kanal je dugačak 48 metara, širok 12 i visok na gornjem ulazu 12 metara, a na izlazu 16 metara. Jedini je u zapadnoj Srbiji, tako da predstavlja izuzetan prirodni objekat koji sve više privlači pažnju turista, pre svega planinara. Crkva Brvnara u Jablanici udaljena je 25 km od centra Zlatibora. Sagrađena je 1838. godine, a posvećena je pokrovu Presvete Bogorodice. Građena je od brvana u pravougaonoj osnovi sa polukružnom oltarskom apsidom. Duga je 9,5 i široka više od 5 metara. Krov je od borove šindre učvršćen drvenim klinovima. Ikonostas predstavlja kombinaciju raznolikih ikona nastalih u različito vreme. Veoma zapaženo mesto zauzimaju carske dveri i 4 prestone ikone. U Porti i okolo u šumi, pored crkve, nalaze se kućice od brvana, sobrašnice, iz 1840. godine. Ove drvene građevine podizale su pojedine familije i koristile samo povremeno za obedovanje posle liturgije i pričešća, u duhu ranohrišćanskih agapa, zajedničkih trpeza ljubavi. Najpoznatiji srpski geograf Jovan Cvijić je zapisao o njima. To su zgradice sabora i narodnog veselja. Svaki imućniji ima kod crkve ili manastira svoju sobrašicu, u koju prima i gosti, srodnike i prijatelje o saborima. Na zahtev meštana koji su naselili centar Zlatibora, kao i zbog potreba mnogobrojnih turista, temelji novog hrama postavljeni su 1993. godine. Po svom arhitektonskom konceptu predstavlja složenu kombinaciju različitih stilskih uticaja, a monumentalnost i centralnu prostornu organizaciju kupolnog hrama sa trodelnim oltarskim prostorom na istočnoj strani i prostranom pripratom nadvišenom zvonikom preuzeo je sa zadužbina svetorodnih vladara Loze Nemanjića. Crkva Svetog Preobraženja Gospodnjeg na Zlatiboru prostire se na 520 kvadratnih metara i svojim izgledom se oslanja na tradiciju Raške škole. Na 10 kilometara magistralnim putem prema Primorju nalazi se netaknuti deo prirode, koji svojom lepotom očarava i najprobirljivije posetioce, sa zelenim travnatim tepihom pored umirenog krivudavog crnog rzava. Taj predeo se naziva Vodice i izvorno je sačuvan. Nekoliko kilometara od Zlatiborskog naselja nalazi se veštačko jezero po imenu Ribničko jezero. Dužina ovog jezera iznosi oko 2000 metara. Poznato je po veoma bistroj vodi, a tlo jezera pokriveno je tamnim kamenjem. Ribničko jezero se nalazi u blizini ski centra Tornik, pa je zbog toga još atraktivnije. Nastalo je oko 1970. godine pregrađivanjem reke Crni rzav. Ovo jezero je bogato sa više vrsta ribe, pa je ribolov zasigurno kvalitetan i interesantan. Lepo je šetati se kraj jezera i posmatrati prirodu, jer jezero okružuje gusta četinarska šuma. Zlatibor je planina prijatne klime. Kroz razne oblike turizma na Zlatiboru godišnje se ostvari preko 1 milion noćenja u vilama, apartmanima, hotelima i sobama u privatnom smeštaju. Zlatibor je, zahvaljujući prirodi i njenim poštovaocima, izrastao u čuveni centar planinskog, rekreativnog, lovnog, ribolovnog i zdravstvenog turizma. Na zlatiborskim dolovima, pregrađivanjem bistrih potoka, nastala su mala veštačka jezera, kupališta i prava su rajska izletišta koja svojom lepotom i ponudom mame posetioce. Najveći aduti ovih izletišta jesu kupanje u bistroj planinskoj vodi, dremkanje u hladovini borova i letnjikovaca, šetnja uređenim stazama, domaća kuhinja, konačište u drvenim ali udobno sređenim kućama. I to sve u krugu od 20 kilometara od centra Zlatibora. Velelepni kompleks teniskih terena u idiličnom zlatiborskom ambijentu Gajevi daje izuzetan doprinos sportskom turizmu Zlatibora. Brojni hoteli na Zlatiboru su savremeni turistički objekti visoke kategorije, sa modernim enterijerom i najvišim nivoom usluge i sadržaja, iz kog se posebno ističu spa centri sa bazenom i džakuzi kadom, saunom, parnim kupatilom i teretanom. U ponudi su kompletno opremljeni apartmani različitih smeštajnih kapaciteta, koji nude vrhunsku uslugu, kvalitetan smeštaj i veliki izbor sadržaja za rekreaciju, odmor i animaciju. Uz kvalitetan smeštaj izuzetna je ponuda vrhunskih specijaliteta nacionalne kuhinje Zlatiborskog kraja. O uspešnom radu turističke organizacije Zlatibor pokazuje i broj od preko 250.000 posetilaca koji ostvare preko 1 milion noćenja godišnje. U toku godine organizuje se bogat kulturni program na letnjoj pozornici. Idilična zimska slika Zlatibora je jedinstvena. Zlatibor, planinska lepotica, prva srpska vazdušna banja sa izvanrednim klimatskim i geografskim položajem, bila je i ostala odredište onih koji su pre svega tragali za zdravljem, ali i za blagodatnim mirom prelepih padina.